Ne znam koliko puta to treba komentirati. Znači, niti sam bio na toj edukaciji, to je edukacija nekih bila vijećnika u jednom dijelu grada i kada vidim što je rečeno, sigurno nije to rečeno ovako kako ste vi rekli. Znači, sigurno nije ovi normalan radio namjerno prometne gužve. Znači, pa mislim, kako bi rekao, kako to uopće može vjerovati? Ono što jest cilj je unaprijediti javni prijevoz, unaprijediti biciklistički prijevoz, znači infrastrukturu, kako bi ljudima bilo lakše da koriste bicikl, javni prijevoz, a manje automobile, što je politika svih europskih metropola, pa tako i Zagreba. I to je to. I mi u tom smislu nastavljamo ono što smo obećali. Nama u izbornom programu piše proširenje pješačke zone centra grada i to radimo.